Naši članovi su odrasli, prosjek godina neki 40-50, normalno to je isto i skup hobi, tako da kroz te sve kreacije odražava se i naše financijsko stanje, većinom koristimo polovne kocke, ali evo, iz tako male Hrvatske, tri člana naša su dobili posao kao Lego dizajneri, što je jako veliki uspjeh u svijetu. Znači, koji rade, već jedna kolegica naša, bivša predsjednica, 4 godine već dizajnira Lego friend setove koje...